temeljeno na povijesnim podacima. Uz kombinaciju s odobrenjem Bitcoin fondova početkom godine. Četvrto, prepolovljavanje Bitcoina ili halving, koje se dogodilo 20. travnja, moglo bi dovesti do najviše bikovskog Bitcoin ciklusa. Naime, do sad su se prije halvinga događale kratkoročne korekcije cijena, a nakon halvinga Bitcoin je porastao na nove najviše razine u periodu od 518 do 546 dana. Za razliku od tog, sada je prvi put u povesti kripta Bitcoin cijena prije halvinga dosegla novu najveću vrijednost svih vremena od 73.835 američkih dolara. Povjesno gledano, nakon Bitcoin halvinga uslijedi pad. Očekujte kontinuiranu konsolidaciju sve dok se održava podrška od oko 58.000 američkih dolara. Ako Bitcoin probije navedene vrhunce Očekujte brst poras na 80 tisuća, 90 tisuća ili čak 100 tisuća američkih dolara, budući da investitori preferiraju okrugle brojke. Prošli bio je treći po redu u kojem je pala vrijednost ukupnog kriptotržišta, a od početka mjeseca pad je bio 13%. U iščekivanju Bitcoin halvinga tržište se ponašalo neodlučno, Kripto tržište je još uvijek u fazi konsolidacije, što možemo očekivati ovaj tjedan. Iako su medvjedi uspjeli ostvariti svoj cilj od 2,12 milijuna dolara, bikovi su cijeli tjedan uspješno branili zonu 2,2 milijuna dolara. To je prva zona koju medvjedi moraju probiti ako žele sniziti vrijednost ukupnog kripto tržišta, a zone koje ciljaju su 2,05, a zatim i 1,6 milijuna dolara. Ukupno kripto tržište kreće se unutar takozvanog oblika zastave, gdje je prvi cilj bikova zona 2,5 bilijuna dolara, a što je i gornja granica kanala. Probijanjem iznad te zone sljedeći ciljevi bikova su podići tržište do zone 2,62, zatim na 2,83 te 3,06 bilijuna dolara. I Bitcoin je pao treći tjedan za redom, a prošli tjedan pad je bio 2,5%. Ovo je prvi tjedan nakon halvinga u kojem je nagrada rudarima smanjena sa 6,25 na 3,125 bitcoina po bloku. I bitcoin se kreće unutar granica kanala koji je dio takozvanog zastava uzrka. Prvi cilj bikova je vratiti cijenu iznad zone 65.500 dolara, a nakon toga i do 69.000 dolara. Uspješnim probojem iznad gornje granice kanala te zone od 73.000 dolara pokušat će postići i 81.300 dolara. Medvjedi su cijeli prošli tjedan neuspješno pokušavali probiti ispod zone 61.350 dolara. Uz uspješan proboj ispod te zone njihov sljedeći cilj bit će zona od 57.000 dolara, a zatim i 52.200 dolara i Ether je pao treći tjedan za redom. Prošli tjedan pad je bio 3%, a medijedi su nekoliko puta pokušali probiti ispod zone 3000 dolara. Ovo je zona koju moraju probiti ako žele sniziti cijenu Ethera na 2800, a zatim na 2500 dolara. Rast cijene Ethera možemo očekivati tek probojem iznad zone od 3200 dolara. Uz uspješan proboj, bikovima su sljedeći ciljevi zona 3525, a zatim i 3900 dolara. Informacije o ostalim tokenima i kojnima, kao i cijenama koje gađaju bikovi i medvjedi, potražite na Fima Crypto Discord serveru. Pokrenuli smo Fima Crypto Discord server, društvenu zajednicu u kojoj ćemo svi zajedno pričati o kriptovalutama, ali i ostalim stvarima iz svijeta financija. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja u vezi same prijave, slobodno nas kontaktirajte preko naše web stranice ili na društvenim mrežama. Kandidat za gradonačelnika Londona, Brian Rose, želi svakoj osobi u Londonu dati novi kripto token u vrijednosti 100 funti ili 117 eura. Prema Roseovom timu za kampanju, plan je učiniti novu kriptovalutu prihvaćenom u londonskoj transportnoj mreži i koristiti je za plaćanje općinskih računa, parkiranja i drugih troškova. Kao poduzetnik i bivši bankar s 15-godišnjim stažem, shvaćam da je problem broj 1 s kojim se londonci suočavaju potpuni nedostatak financijskog obrazovanja. Čudno je da naše škole to ne podučavaju, no to neznanje ima razorne posljedice jer zadire u sve aspekte života. Novac je potreban za posao, za obitelj, za mirovinu, za zabavu, za sve, rekao je Rose. Dodao je da će ako bude izabran, London Token pomoći građanima grada da nauče kako upravljati svojim digitalnim novčanicima, ulagati u svoje tokene i uključiti se u blockchain ekonomiju. Render Network je blockchain koji povezuje umjetnike i filmske studije kojima je potrebna GPU računalna snaga s onima koji iznajmljuju za renderiranje svoje neiskorištene GPU resurse. Potreba za velikom količinom renderiranja stvorena je jer se najpopularniji oblici digitalne zabave od animiranih filmova do online igranja i metaverzuma baziraju na pokretnoj grafici i trodimenzionalnim ili popularno zvanim 3D vizualnim efektima kako je renderiranje najvažniji i računski najteži korak u procesu stvaranja 3D grafike, važne su visoko kvalitetne procesorske jedinice za grafičku obradu ili GPU, to jest Graphics Processing Unit koji pretvaraju 3D model u vizualni prikaz s teksturom i detaljima. Octane Render je snažan alat za vrhunsko renderiranje, a uz pomoć pametnih ugovora stvara automatizirano, sigurno i transparentno tržište. Umjetnici, kreatori sadržaja ili filmski studij unose zadatke renderiranja u render, a decentralizirana mreža pružatelja GPU usluga, to jest operateri čvorova, mogu registrirati svoje neaktivne GPU-eve na mreži koja dodjeljuje poslove renderiranja tim GPU-evima, osiguravajući optimalno korištenje računalne snage. Render token izvrni je token mreže Render. To je ERC20 token koji se koristi za razmjenu GPU računalne snage. Sva plaćanja rendera pohranjuju se u escrow tijekom renderiranja i puštaju se operaterima čvorova nakon provjere uspješnog rada od strane umjetnika, to jest naručitelja. Maksimalno će biti malo manje od 537 milijuna render tokena, od kojih je već 72% u opticaju s tržišnom kapitalizacijom iznad 3 milijarde dolara trenutno se nalazi na 34. mjestu najviših kriptovaluta. Uz rastuću potražnju za digitalnim svjetovima, render mreža mogla bi imati revolucionarnu ulogu u industrijama poput filma, igara, arhitekture i virtualne stvarnosti.